Velika akcija policije i uskoka. Razbili su lanac krijumčara 1,5 tona kokaina iz Južne Amerike, među njima i stari znanci policije. Policija i uskok, prema neslužbenim informacijama, pokrenuli su novu akciju protiv kriminalne skupine, koja se sumnjiči za krijumčarenje najmanje 1,5 tona kokaina iz Južne Amerike. Naode kako su među osumničenima i neki stari znanci policije, Večernji piše kako je jedan od njih Petar Ćosićarac, kojega su istražitelji posjetili u srijedu. Uz njega usunjećen je i zagrebački poduzetnik Oliver Čokara. Čokara je prošle godine osuđena 6,5 godina zatvora zbog 800 kg kokaina, koji je lani nađen u bananama u luci ploče. Osim toga, mu je temeljom nagodbi s uskokom oduzeto 1,5 milijuna kuna. Mjesec dana prije događaja javio mi se poznanik iz Švicarske i ponudio mi posao u kojem bi mogao zaraditi. Znao je da sam u financijskim problemima jer mi je supruga vlasnica malog obiteljskog hotela, opterećeno kreditima koji zbog situacije i epidemijom jako slabo posluje. Rekao mi je da će u Metković stići kontener s 50 kg kokaina i ja sam trebao drogu izvaditi te prebaciti do zadra. Dio je čokarina s priznanja. Tvrdio je tada kako je za taj poslijeć trebao dobiti 50.000 eura, a autom je došao Metković iz Zagreba, kada mu je javljeno za kontejner, a za prebacivanje droge u torbe angažirao je oršulića i bebića. Sada smatram da sam napravio najveću glupost u životu. Upropastio sam živote svoje djece i supruge, svoj život pokajao se čokara tada koji ipak nije mogao odati ime osobe koja ga je angažirala u strahu za svoj život i život cijele obitelji